Jesi za smuti? Ima li čarobnog napitka? Čuj, a da stavimo unutra čarobni napitak od kojeg ću imati super pamćenje pa da sve naučim? A smuti nije toliko moćan, ali ja jesam. Znam napamet svo tvoje gradivo. Što učiš? Ne, sada ništa. Zapravo, ne mogu naći svoje bilješke, ne znam gdje su. Moram ti čestitati na izvedbi na stazi. Svidjela ti se? Ja u stvari nisam nikad plesala u rolama. Svidjelo mi se. Iako smo napravili puno grešaka i skoro sam pala. Ako ne padneš, nisi prava dostavljačica. Stvarno. Bila si dobra. Vidi se tvoj potencijal. Iako vam oboma fali dosta tehnike. Pa hvala. Da, to je naš cilj. Svakim danom biti sve bolji. Jesi pronašla svoje bilješke? Ne, kažem ti da nisam. Stvar je u tome da ih moram pronaći i proći ispit da mogu rolati. Kakva veze ima ispit s rolanjem? Gle, pala sam famozni ispit znanja i ako ga ne položim, neće me pustiti rolati. Ponudio sam se da ti budem trener, mogu ti pomoći s učenjem, ne znam što više učiniti. Ej, snobe, nisam tražila tvoju pomoć. Al da si je prihvatila, sad bi imala vremena za sve. Mislim da ti tvoja djevojka ne bi dala. Ne treba mi moja djevojka dati dozvolu da radim ono što želim. Ne vjerujem ti. Ne vjeruješ mi? Ne. Oprosti. Ne, gle, oprosti, nisam htjela zapravo ja sva sam smotana. A gle, ovo se skida s vodom i soli. Ne, s vodom i šećerom. Ne znam, ali malo protrljaš i već se skida. Čuj, nisi baš pouzdana specijalistica za mrlje, možda bolje da ja sam nastavim jer zaista si me zalila. Da, oprosti mi, stvarno, oprosti, nisam htjela. Stvarno. Sigurno? Ajde daj, smiri se, nema problema. Pardon. A što ti je? Objavljuješ mi rat ili što? Ne, nije to objava rata. Daj, smiri se. Daj. Ne, stani. Dosta, da sklopimo primirje. Očisti se prije nego što se predomislim. Dobro. Daj, čekaj. Ostalo ti ovdje. Ma prljaš me još više, hej. Tu si se zaprljao. Evo još tu malo. Da. Bok, prekidamo nešto? Ne, ništa. Tražite nešto? Da, tražimo Ambar. Jeste li je vidjeli? Pa trebala bi biti na stazi. Nije, bile smo tamo. Trebao bi znati, ti si joj dečko. Jazmin? Što? Dobro, ali ja joj nisam dadilja, tako da... Ako želite znati gdje je, onda je nazovite. Ćao! Nisam je vidjela. Tebe nitko ništa nije pitao. Zbogom! Luna, ovdje si! Trebam te na stazi. Joj, Tamara, danas ne mogu doći. Moram učiti za ispit. Ali rekla sam Niku da me pokriva i pristao je. Luna, znaš, trebala si me o tome obavijestiti. Niko ima drugih obaveza, ne možete zamijeniti. Znam, Tamara, trebala sam te obavijestiti, ali... gadnoj sam stisci. Oprosti, sutra stižem. Dobro, u redu. Luna, odlična si rolerica. Nemoj da te moram udaljiti sa staze. Ovo je posljednji put. Da, ovo je posljednji put. Dobro. Hvala, Tamara.